Povodom obilježavanja 40. obljetnice studija glazbene pedagogije, jučer je održan dan alumna Muzičke akademije u Puli. Obzirom da su fakulteti još uvijek zatvoreni zbog koronavirusa, dan alumna održan je online, a događanje je popratilo više od 50 slušatelja. Predstavilo se 10 izlagača s 9 tema koji obrađuju nastavu glazbe u osnovnoj, srednjoj i glazbenoj školi. A teme su bile razne. Uz sadržaje vezane za redovitu nastavu glazbene kulture, govorilo se i o izvannastavnim glazbenim aktivnostima, zatim o slušanju glazbe uz uporabu glazbala, te se demonstrirala online igra kojom se razvijaju ritamska umijeća učenika. Prikazali su se načini postavljanja mjuzikla, kako poticati stvaralačke aktivnosti, a osvijestila se i važnost inkluzije učenika s teškoćama u razvoju. Osim tema posvećenih osnovnoj školi, izlagači su ukazali na potrebu šireg sagledavanja predmeta glazbena umjetnost u srednjoj školi, na korelaciju predmeta solfeggio s ostalim teorijskim predmetima, na komorno muziciranje u doba korone, ali i na ulogu ravnatelja odgojno-obrazovne institucije. Izlagači su bili Melita Lasek-Satterwhite, Sandra Frančišković, Štefica Čeh, Ileana Pavletić-Peroza, Suzana Godin, Branko Škara, Aleksandra Smolić-Batelić, Sanja Minić i Slavica Kelemen. Ovim novim događanjem na Pulskoj muzičkoj akademiji studentima se omogućuje širi pogled na svijet. Sadašnjim studentima treba pružiti ruku suradnje, a potporu mogu dobiti osim od profesora i od bivših studenata. Upravo im kolege mogu objasniti koji ih izazovi i prednosti očekuju u svakodnevnom radu. Na ovaj način studenti mogu proširiti svoje kompetencije i kroz primjere dobre prakse mogu se još više zainteresirati za područje koje su odabrali kao svoj životni poziv, istaknula je profesorica Sabina Vidulin. Dan alumna organiziran je na inicijativu profesorice Vidulin u suradnji s bivšim studentima glazbene pedagogije. A cilj je da se u budućnosti suradnja proširi i na alumne ostalih studija, poput studija klavira, klasične harmonike i pjevanja. A osim dana alumna, u ovoj obljetničkoj godini nedavno je održan i forum studenata glazbene pedagogije. A objavljena je i monografija Glazbeno obrazovanje izvan okvira, koje su uredile profesorice Sabina Vidulin i Lada Duraković.